Čuj ovo! 8. i 9. lipnja u Sisku, festival Recimo ne nasilju. Budi i ti s nama na tribini o nasilju u kazalištu 21 od 16 sati 8. lipnja, a u srijedu 9. lipnja od 17 sati dođi na veliki koncert podrške žrtvama nasilja među mladima, jer u Sisku kod Sata u Kranjčevićevoj nastupaju Ad Astra, Psihomodo Pop, Otkazani let i brojni sisački bendovi. Festival Recimo ne nasilju, Sisak, 8. i 9. lipnja. Pridruži se, reci ne nasilju.